Sad to točno 12%, ovisno o kojem se radnom mjestu radi. Dakle, imamo od 660 eura koja je minimalna plaća, pa do većih plaća, ne znam sad točno koliko je to. I novčani iznos. Dakle, individualno po svakoj plaći. A što je sad sa ovim nagomilanim predmetima koji do sad nisu riješeni? Vidimo da vam je odvjetnička komora pisala. Pa evo, ja sam danas razgovarao sa predsjednikom Vrhovnog suda i dogovorili smo se da u sljedećih nekoliko dana idemo prema predsjednicima sudova sa određenim uputama i prijedlozima kako napraviti određenu trijažu i utvrditi određene prioritete kako bi se ti nagomilani predmeti riješili. Naravno da se vidi zapravo u tom skupu tih predmeta koji su nakupljeni i tužbi, ali i ostalih podnesaka, da se zapravo utvrdi što je sad najhitnije i da zapravo se u što kraćem roku, koliko je to moguće, riješe ti zaostaci.